Uz nove, niže cijene. Odaberite brzinu u skladu sa svojim potrebama od 1, 4, 8 ili 16 megabita po cijenama od 15 do 45 konvertibilnih maraka. Za dodatne informacije pozovite 302-333. TX TV, vaša kablovska televizija. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Za pucnjavu na Brčanskoj Malti osumnjičene dvije osobe. Na području općine Tuzla proglašeno stanje prirodne nepogode. Objavljen je konkurs za zapošljavanje u Federaciji Bosne i Hercegovine. Selektor Sušić računaće na 30 igrača u Brazilu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Izuzetna nagradna igra BH Telekoma. Igraj, snimi i pošalji svoje vještine s loptom. Možda baš ti odletiš sa zmajevima do Brazila. Za ostale, tu je Moja TV u HD signalu. Sa nama, ko u Brazilu. Dajemo više. BH Telekom. Dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. U tržnom centru Sjenjak na Brčanskoj Malti danas u 15 sati i 20 minuta došlo je do pucnjave. Kako nam je potvrđeno u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, osoba inicijala SH prijavila je policiji da su u njenom pravcu dvije muške osobe pucale iz vatrenog oružja. Kako nezvanično saznajemo, slučaj je prijavio Senad Habibović. Policija je sprovela uviđaj, a za osumnjičenima se traga. Ovo je treća pucnjava u skorije vrijeme koja se desila na ovom lokalitetu. Nakon što je jučer na području općine Tuzla proglašeno stanje prirodne nesreće, prema podacima civilne zaštite situacija se danas znatno stabilizovala. Uprkos prestanku kiše, aktivirana su klizišta u pojedinim naseljima. Uništena je komunalna infrastruktura, kao i dio puta u naseljima Rasovac i Gornja Tuzla. Stanje na području općine Tuzla trenutno je pod kontrolom. U ranim jutarnjim satima služba civilne zaštite općine Tuzla formirala je 3 tima za obilazak područja pogođenim poplavama i 2 tima za područja na kojima se, neovisno od vremenskih prilika, često javljaju klizišta. Izvještaj timova uglavnom se odnose na uništenu komunalnu infrastrukturu, obzirom da je jedan dio puta u naselju Rasovac u potpunosti uništen, kao i put prema Tetimi u Gornjoj Tuzli. Intervenciju što se tiče putne komunikacije poduzeti odmah u tog sutrašnjeg dana, jer to je neophodno. Isto tako i u Breškama imamo i u naselje Crno Blato gdje imamo osječene objekte. Imamo jedini most koji je putna komunikacija i tu će se raditi hitne sanacione mjere. Nakon obilnih kišnih padavina koje su uzrokovale poplave u nekoliko naselja općine Tuzla, najgore je, kako ističu i službe civilne zaštite, bilo u naselju Paša Bunar, gdje su zbog poplava iseljene 3 porodice. Taj teren ćemo tek nakon snimanja u periodu od 48 sati moći reći šta poduzeti na tom mjestu da se spriječi dalje obrušavanje i eventualno ugrožavanje objekata u kojem žive ovi stanovnici koje smo izmjestili. Naselje Crvene njive su, prema podacima izvještaja sa terena, također kritične. Kako navode i službe civilne zaštite, ponovo je došlo do začepljenja cjevovoda i do izlijevanja vode u dvorišta stambenih objekata. Nakon dolaska timova sa terena napravit će se rezime i pregled ukupne situacije, te na sutrašnjoj sjednici općinskog štaba donijet će se odluka o tome na kojim dijelovima terena će se odmah početi poduzimati sanacione mjere. Još uvijek je u prekidu saobraćaj na određenim putnim pravcima, a sa poplavljenih poljoprivrednih površina voda se povlači. Kada su u pitanju klizišta, nekoliko pokretanja evidentirano je na području općina Tuzla i Gračanica. Zbog izljevanja rijeka na putne pravce, na području Tuzlanskog kantona još uvijek je na snazi obustava saobraćaja na regionalnim putevima Gradačac-Gračanica i Gradačac-Doboj. Znatno veći problem ističu u kantonalnoj upravi civilne zaštite magistralni put Tuzla-Kalesija, gdje je u mjestu Babajići došlo do pokretanja starog klizišta te se saobraćaj odvija za obilaznicama.
Rješavanje toga problema za građane koji žive sa ovu stranu tunela i sa onu stranu tunela i koriste tu komunikaciju i dalje ostaje kao problem jer su putevi slabi, lokalni preko ove lokacije gore Požarnice, a drugi preko Živinica previše obilazan, ali u krajnjem slučaju to je problem koji će se sasvim sigurno rješavati jedno duže vrijeme. Kada je u pitanju poljoprivredno zemljište, situacija je kritična na području općina Gračanica i Doboj Istok zbog izljevanja rijeke Spreče. Zbog visokog vodostaja rijeke Bosne, oko 400 hektara zemljišta pod vodom je u općini Doboj. Desetine hektara je pod vodom u općinama Kalesija i Živinice. Ovo uzvodno u Kalesiji i Živinicama će se vjerovatno naredni dan, dva povući, jer Spreča to prema hidroakumulaciji Modrac odvede, ali nizvodno zbog visokog vodostaja je u samoj hidroakumulaciji i narednih dana će biti ispuštana velika količina vode na brani Modraci. Poplavljeno zemljište u Gračanici i Doboj Istoku će vjerovatno duže vrijeme biti pod vodom, a to znači i da će nad poljoprivrednim kulturama koje su zasijane na tim površinama bit će velika šteta. Kada je riječ o plavljenju stambenih objekata, tu nije bilo velikih problema. U kantonalnoj upravi civilne zaštite ističu da je nekoliko objekata poplavljeno na području Gornjih Hrgova, Orahovici i u naselju Ciljuge, općina Živinice. Pokretanje nekoliko klizišta zabilježeno je na području općine Tuzla i Srebrenik i u toku je njihova sanacija. Na području općine Tuzla nakon proglašenja stanja prirodne nesreće zbog velikih padavina i izlijevanja vode iz riječnih korita i poplava, povećan je rizik za pojavu zaraznih oboljenja, u prvom redu crijevnih i respiratornih infekcija. Najbolji način zaštite jeste prevencija i pravilno održavanje lične higijene te prokuhavanje vode za piće. Sa stanovišta infektologa, poplave predstavljaju veliki problem kada je u pitanju zdravlje stanovništva. Oštećenja vodovodnih i kanalizacionih cijevi povećavaju rizik od kontaminacije vode za piće, a posljedice toga mogu da budu pojava crijevnih zaraznih bolesti, u prvom redu zarazne žutice, zaraznog proljeva, parazitnih bolesti i sl. Postoji uvijek opasnost od razvoja, prije svega crijevnih zaraznih bolesti, zbog činjenice da se u toku poplava može kontaminirati, znači i površine, i voda, i postoje brojne klice kao što su uzročnici zarazne žutice i drugi crijevni zarazne bolesti. Glodari i insekti predstavljaju također veliki rizik za zdravlje stanovništva poplavljenog područja, te po mogućnosti treba izbjegavati svaki kontakt sa uginulim životinjama. Pranje ruku sapunom jedna je od najučinkovitijih i najisplativijih mjera prevencije. Važno je za stanovništvo da u ovakvim situacijama ipak vrše prokuhavanje vode jer se na taj način uništavaju potencijalni uzročnici različitih bolesti. Važna je toaleta i higijena u ruku. Naravno da je zato potrebno obezbeđenje pitke vode tamo gdje nema. Nadam se da bez obzira na ovu situaciju neće doći do epidemijskog izbijanja bolesti. Za pranje suđa, zuba, lica, ruku, namirnica za pripremu ne smije se koristiti neprokuhana i nedezinficirana voda. Obavezno je otkuhavanje odjeće i pranje obuće koja je namočena prljavom vodom, dok hranu koja je došla u kontakt sa prljavom vodom treba odmah baciti. Ljekarsku pomoć potrebno je potražiti u slučaju pojave mučnine, povraćanja, slabosti, proljeva ili povišene temperature. Javni pozivi za zapošljavanje osoba iz cijele Federacije Bosne i Hercegovine su već objavljeni. Priliku za posao imaju sve nezaposlene osobe bez obzira na stručnu spremu, starosnu dob ili radno iskustvo. Najviše novčanih sredstava odobreno je za Tuzlanski kanton gdje je planirano zapošljavanje više hiljada građana. Federalni zavod za zapošljavanje je danas na svojoj web stranici objavio javne pozive za učešće u programima zapošljavanja osoba. Riječ je o sufinansiranju zapošljavanja prilika za sve i sticanja prvog radnog iskustva, programu pripreme za rad kroz obuku, stručno osposobljavanje i usavršavanje te zapošljavanje Roma u 2014. godini. Ovim programima u Tuzlanskom kantonu je planirano zapošljavanje oko 2000 osoba raznih profila i zanimanja. Federalni zavod za zapošljavanje kroz sve ove mjere uglavnom sufinansira doprinose iz i na platu i obračunate poreze i u nekim programima
Na to se dodaje još 50 maraka za prevoz i ishranu, negdje se dodaju samo sredstva za prevoz. Najviše novčanih sredstava izdvojeno je za program sufinansiranja zapošljavanja i sufinansiranja sticanja prvog radnog iskustva, koji podrazumijeva 4 mjere. Jedna od njih je prvo radno iskustvo za mlade nezaposlene osobe dobi do 30 godina, zatim sufinansiranje zapošljavanja prilika za sve. Riječ je o mjeri koja podrazumijeva zapošljavanje nezaposlenih osoba bez obzira na radno iskustvo, dobi, stepen obrazovanja uz zasnivanje radnog odnosa na period od 6 mjeseci. U okviru programa realizovat će se i sufinansiranje sezonskog zapošljavanja oko 100 osoba sa područja Tuzlanskog kantona. 60 nezaposlenih osoba iz našeg kantona dobi više od 40 godina bez obzira na radno iskustvo i stepen obrazovanja također će dobiti priliku za zaposlenje. Analizom programa svih do sad koji su provođeni pokazalo nam je da negdje od 10 do 15% ostane osoba u radnom odnosu kod tih poslodavaca gdje smo koristili ove aktivne politike zapošljavanja. Prijave za zapošljavanje osoba vrše isključivo poslodavci. Prijava se podnosi elektronskim putem, znači već danas je prijava objavljena na web stranici Federalnog zavoda za zapošljavanje. Poslodavac će otići na prijavu, popuniti prijavu. Ukoliko ima osobu, ime i prezime osobe koju će zaposliti, unijeće ime i prezime osobe. Ukoliko nema, postoji kolona gdje će reći da želi posredovanje u zapošljavanju. U okviru ovih programa planirano je i zapošljavanje Roma sa područja cijele Federacije Bosne i Hercegovine. I službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona apeluju na poslodavce da apliciraju kako bi se odobrena novčana sredstva utrošila u što kraćem roku, ali i smanjila stopa nezaposlenosti. Odbor Vlade Republike Srpske blagovremeno je uputio sve zahtjeve Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona za odobrenje i osiguranje skupa povodom obilježavanja 22 godine od stradanja vojske Jugoslavije u Tuzlanskoj koloni. Oni su od kantonalne policije u Tuzli dobili uvjeravanje da će taj skup 15. maja u Tuzli proteći bez problema, mirno i dostojanstveno. Selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine Safet Sušić danas je u Sarajevu objavio spisak pozvanih reprezentativaca na koji će računati na svjetskom prvenstvu u Brazilu. Neki fudbalski znalci, ali i navijači su se ne malo iznenadili što na spisku nema nekih imena. Dok s druge strane, trener svih trenera Miroslav Ćiro Blažević kaže da niko nema pravo sumnjati u Sušićev spisak. Ja sam to ponavljao iz dana u dan da samo oni igrači koji igraju u svojim klubovima mogu da očekuju poziv za reprezentaciju. Prema tome, evo vidite i sami da neki igrači koji su vrlo malo igrali ili koji nisu igrali, da su izgubili svoje mjesto i da ih nema više tu. Nekih, kao što reče Safet Sušić, selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine, na spisku nema, ali zato su tu golmani Asmir Begović, Jasmin Fezić i Asmir Avdukić, odbrana Emir Spahić, Sead Kolašinac, Ognjen Vranješ, Ervin Zukanović, Ermin Bičakšić, Mensur Mujđa i Tonji Šunjić. Vezni red Sajad Salihović, Miralem Pjanić, Senijad Ibričić, Izet Hajrović, Haris Medunjanin, Senad Lulić, Avdija Vršajević, Zvjezdan Misimović, Edin Višća, Muhamed Bešić i Tino Sušić. U napadu su Veda Dibišević i Edin Džeko. Adnana Zahirovića i Miroslava Stevanovića nema na Sušićevom spisku, budući da ne igraju u svojim klubovima, pa je to bio i razlog, kako navodi Pape, da ih izostavi sa spiska. Ibrić je bio u pitanju isto tako, međutim, kad sam ja donosio ili pravio spisak igrača, to je bilo možda 7-8 dana, on je počeo da igra, odigrao je 7-8, 5-6, ne znam ja tačno, zaredom utakmica kao standardni igrač i to je odlučilo da ga pozovem. Plus 10 godina koje je on proveo u reprezentaciji. Za ovaj istorijski događaj Safet Sušić je pozvao 24 igrača koji će se okupiti na pripremama u Sarajevu 15. maja. Preostalih 6 fudbalera ima status rezervnih reprezentativaca i bit će pozvano do 13. maja kada Safet Sušić mora FIFA predati konačnu listu od 30 igrača na koje računa. Sušić u Brazilu može računati na 23 igrača, no zbog upitnog zdravstvenog stanja Mensura Mujđe, Pape će na okupljanje dovesti još jednog igrača koji može biti alternativa na poziciji desnog beka. Novost na spisku u odnosu na prethodne mečeve naše reprezentacije je pozivanje Muhameda Bešića.
Na kraju smo emisije Crno i bijelo. Redakciju informativnog programa možete kontaktirati na e-mail redakcija@rtvslon.ba. Više sadržaja i video snimke naći ćete na YouTube-u, Teletekstu i našem portalu. Sutra smo ponovo s vama u isto vrijeme. Doviđenja.